Glava 32. Slušaj, nebo, govorit ću, i zemlja neka čuje govor usta mojih. Neka se spusti kao dašt nauka moja, i neka padne kao rosa govor moj, kao sitan dašt na mladu travu, i kao krupan dašt na odraslu travu. Jer ću javljati ime Gospodnje, veličajte Boga našega. Dijelo je te stijene savršeno, jer su svi putovi njegovi pravda. Bog je vjeran, bez nepravde, pravedan je i istinit. Oni se pokvariše prema njemu. Njihovo nevaljalstvo nije nevaljalstvo sinova njegovih. To je rod zao i pokvaren. Tako li vraćate Gospodu narode ludi i bezumni? Nije li on otac tvoj koji te je zadobio? On te je načinio i stvorio. Opomeni se negdašnjih dana, pogledajte godine svakoga vijeka, pitaj oca svojega i on će ti javiti, starije svoje i kazat će ti. Kad višnji razdade nasljedstvo narodima, kad razdijeli sinove Adamove, postavi međe među narodima po broju sinova Izraelovih. Jer je dio Gospodnji narod njegov, Jakov je uže nasljedstva njegova. Nađe ga u zemlji pustoj, na mjestu strašnu, gdje buči pustoš, vodi ga u naokolo, uči ga i čuva ga kao zjenicu oka svojega. Kao što orao izmamljuje orliće svoje, diže se nad ptićima svojim, širi krila svoja, uzima ih i nosi na krilima svojim. Tako ga Gospod vođaše i s njim ne bješe tuđega Boga. Vođaše ga na visine zemaljske, da jede rod poljski i davaše mu da sisa met iz stjene i ulje iz tvrdoga kamena. Maslo od krave i mlijeko od ovaca, s pretilinom od jaganjaca i ovnova bazanskih i jaraca sa srcem zrna pšeničnih i pio si vino, krv od grožđa. Ali se Izrael ugoji pa se stade ritati. Utovio se, udebljao i zasalio, pa ostavi Boga koji ga je stvorio i prezre stijenu spasenja svojega. Na revnost razdražiše ga tuđim bogovima, gadovima razgnjeviše ga. Prinosiše žrtve đavolima, ne Bogu, bogovima kojih nijesu znali, novim koji izbliza dođoše, kojih se nijesu strašili oci vaši. Stijenu koja te rodila zaboravio si Boga stvoritelja svojega. Kad to vidje Gospod, razgnjevi se na sinove svoje i na kćeri svoje i reče: sakriću od njih lice svoje, vidjet ću kakav će im biti pošlijedak, jer su rod pokvaren, sinovi u kojima nema vjere. Oni me razdražiše na revnost onim što nije Bog, razgnjeviše svojim taštinama, i ja ću njih razdražiti na revnost onim koji nije narod, narodom ludim razljutit ću ih. Jer se oganj razgorio u gnjevu mojem i gorjeće do najdubljega pakla, spalit će zemlju i rod njezin i popalit će temelje brdima. Zgrnuću na njih zla, strijele svoje pobacaću na njih. Glad će ih cijediti, vrućice i ljuti pomori proždiraće ih, i zube zvjerske poslaću na njih i jed zmija zemaljskih. S polja će ih ubijati mač, a po klijetima strah, i momka i djevojku, dijete na sisi i sjeda čovjeka. Rekao bih, rasijaću ih po svim uglovima zemaljskim, učinit ću da nestane spomena njihova između ljudi. Da mi nije do mržnje neprijateljeve, da se ne bi neprijatelji njihovi ponijeli i rekli, ruka se naša uzvisila, a nije Gospod učinio sve ovo. Jer su narod koji propada sa svojih namjera i nema u njih razuma. Kamo da su pametni, da razumiju ovo i gledaju na pošlijedak svoj. Kako bi jedan gonio 1000, a dvojica tjerala 10 000, da ih nije stijena njihova prodala i Gospod ih predao. Jer stijena njihova nije kao naša stijena. Neprijatelji naši neka budu sudije. Jer je čokot njihov od čokota Sodomskoga i iz polja Gomorskoga, grožđe je njihovo grožđe otrovno, puca su mu gorka. Vino je njihovo otrov zmajevski i ljuti jed aspidin. Nije li to sakriveno kod mene, zapečačeno u riznicama mojim? Moja je osveta i plata, u svoje vrijeme popuznuće noga njihova, jer je blizu dan propasti njihove i ide brzo što će ih zadesiti. Sudit će Gospod narodu svojemu i žao će mu biti sluga njegovih, kad vidi da je prošla snaga i da nema ništa ni od uhvaćenoga ni od ostavljenoga. I reći će, gdje su bogovi njihovi, stijena u koju se uzdaše?
koji salo od žrtava njihovih jedoše i piše vino od naljeva njihovih. Neka ustanu i pomognu vam i neka vam budu zaklon. Vidite sada da sam ja, ja sam i da nema Boga osim mene. Ja ubijam i oživljujem, ranim i iscjeljujem i nema nikoga ko bi izbavio iz ruke moje. Jer podižem k nebu ruku svoju i kažem, ja sam živ do vijeka. Ako naoštrim sjajni mač svoj i uzmem u ruku sud, učinit ću osvetu na neprijateljima svojim i vratit ću onima koji mrze name. Opojit ću strijele svoje krvlju i mač će se moj najesti mesa i krvlju isječenih i zarobljenih kad počnem osvetu na neprijateljima. Veselite se narodi s narodom njegovim, jer će pokajati krv sluga svojih i osvetit će se neprijateljima svojim i očistit će zemlju svoju i narod svoj. I dođe Mojsije i izgovori sve riječi pjesme ove narodu, on i Jozua sin Nunov. A kad izgovori Mojsije sve riječi ove svemu Izraelu, reče im, privijte srce svoje k svim riječima koje vam ja danas zasvjedočavam i kazujte i sinovima svojim da bi držali sve riječi ovoga zakona i tvorili ih. Jer nije prazna riječ da za nju ne marite, nego je život vaš. I tom ćete riječju produljiti dane svoje na zemlji u koju idete preko Jordana da je naslijedite. U isti dan, reče Gospod Mojsiju govoreći, iziđi na ovu goru Abarimsku, na goru Nebo, koja je u zemlji Moapskoj prema Jerihu, i vidi zemlju Hanansku, koju dajem sinovima Izraelovim u državu. I umri na gori na koju iziđeš i priberi se k rodu svojemu, kao što je umro Aron, brat tvoj, na gori Horu i pribrao se k rodu svojemu. Jer mi zgriješiste među sinovima Izraelovim na vodi od svađe u Kadesu u pustinji Sinu, što me ne proslaviste među sinovima Izraelovim. Pred sobom ćeš vidjeti zemlju, ali nećeš u nju ući, u zemlju koju dajem sinovima Izraelovim.